Radovi na izgradnji školske dvorane medicinske škole u Rijeci krenuli su prije više od 3 mjeseca i za sada sve ide po planu. Kako vidimo ovdje, iskopano je sve, dakle ti radovi koji su bili u velikoj buci su rađeni kad nije bilo učenika. Temelji su napravljeni, podzemne prostorije, vidim jako kvalitetno, evo i sad se radi i bit će to jedan jako lijepi objekat, jako potreban školi, jako potreban srednjem školstvu, eto, grada Rijeke i Primorsko-goranske županije. Sportska dvorana bi trebala biti gotova do veljače 2023. godine. Sad se radi armirano-betonska konstrukcija koja bi trebala biti gotova do kraja godine. Poslije toga dolazi montaža čelične krovne konstrukcije koja se već polako priprema u radioni. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs i njegov domaćin župan Zlatko Komadina prije obilaska gradilišta sportske dvorane medicinske škole održali su sastanak i definirali prioritete u škologradnji u Primorsko-goranskoj županiji. To je Viškovo, to je Kastve i, i grad Rab. Znate da smo osigurali dovoljnu količinu sredstava, odnosno iznose u okviru reforme obrazovnog sustava u Hrvatskoj, tako da ti projekti sigurno neće doći u pitanje. Najspremnije je Viškovo u kojem je izdana građevinska dozvola i riješeni imovinsko-pravni odnosi. Mislim da se odluka o dodjeli financijskih sredstava može očekivati negdje u prvih nekoliko mjeseci sljedeće godine. S obzirom na obavezne COVID potvrde koje se od ponedjeljka uvode u sustav školstva, na pitanje gdje će se testirati necijepljeni nastavnici i tko će to financirati, još nema jasnih odgovora. Dozvolite da još koji dan to pokušamo složiti i staviti kao upute na papir. Treba će naravno donijeti određene odluke koje će to regulirati i definirati. Najizglednije je da će se nastavnici testirati kod kuće. Ali dozvolite da to još malo razradimo do kraja. Kad budemo imali još neke ulazne podatke, jer u ovom trenutku moramo identificirati koliko testova treba osigurati, za koje škole, koje područje. Netom završeni školski praznici, odnosno 10 dana koliko su škole bile zatvorene, nije nažalost donijelo smanjenje broja oboljelih od COVID-19. Nema smanjenja broja, dapače imamo 20% povećanja broja oboljelih ili pozitivnih nastavnika. Točan broj djece u ovom času ne znam, ali tu je došlo do povećanja broja. U svakom smo trenutku spremni za prelazak na online nastavu. Imate A, B i C model i ako ravnatelj odluči da mu je broj djece koji je u školi unutra dosegao tu razinu, da on procjenjuje da bi bilo puno bolje da pređe na C model ili na B model, on to može napraviti u svakom trenutku. Drago mi je da ministar Fuchs podržava našu odluku da djeca na nastavu idu u školu, kazao je župan Komadina. Osim u slučajevima kada ravnatelj procjeni da to nije moguće. Jer nisu problem zaraženi učenici, problem su zaraženi, odnosno necijepljeni odrasli na koji se taj virus prenosi. Prema tome, škola ide do daljnjega u živo. Boravak u županiji bila je prilika i za posjet drugim velikim županijskim kapitalnim projektima u obrazovanju, osnovnoj školi Jelenje Dražice te osnovnoj školi Čavle.